Razumijem. Moja sestra je bila posvećena karijeri, uvijek na putu. Moj otac je bio malo opsjednut s njom, mislim, s njezinim uspjehom. A to se njezinom mužu nije svidjelo? Ne, sve je bilo u redu. Dok se nije rodila Violeta. Moja sestra je željela provoditi više vremena s djetetom i napustiti posao, ali moj otac je insistirao da ode na još jedan poslovni put. Nesreća? Da. Koliko je Violeta imala godina? 5 godina. To je bilo teško. Za sve nas. Da, ali to je bila sudbina, zar ne? Za nesreću nitko nije kriv. Ne. Znam da nitko nije kriv, ali svejedno, Herman, pa on je uvijek krivio mog oca za smrt Marije i odveo je Violetu u Europu skupa sa svojim poslom i svime što je imao. Od tada je nisam vidjela. Nijednom. Malo nakon toga moj otac je umro. Ne znam da li se uopće sjećao Violeta. Sve će biti u redu, okej? Da. Nemaš li ti nastavu u 11? Ne, nemam do srijede, a to je sutra. Ne, danas je srijeda. Gledaj, samo zato što si novi direktor ne znači da možeš mijenjati dane. Utorak je. Srijeda je ipak, ne može to biti. Trebao si mi ranije reći bok. Kako bi bilo da za promjenu pustiš gitaru i počneš raditi nešto? Luka, nisam ja svirao. Da, naravno, gitara se svirala sama. Svejedno. Što ti uopće radiš ovdje? Imao sam puno posla pa sam htio razbistriti misli. Odlično, znači samo trebaš krenuti raditi. Ej. A što ti radiš ovdje? Ništa, radim na pjesmi. I to ne možeš raditi doma. Luka, pa nije ništa učinila. Ti se ne miješaj. Bez brige, Tomas, u redu je. Zašto si takav, Luka? Kakav? Odgovoran. Gledaj, nisam zaboravio da sam došao iz Italije preuzeti Ujakov posao. A ti tu glumiš pop zvijezdu. To govoriš jer sam upisala tečaj u studiju. Ti to ne razumiješ. Svi njihovi polaznici su ili profesionalci ili zvijezde. Na tebe otac troši sav svoj novac, a uz to ti ništa ne radiš. Najmanje što možeš je ostaviti zaposlenika na miru, ha? Za Violetu, pečen kolač, za Violetu. Olga! Gospodin Herman stiže svaki čas. Je li sve spremno? Da, bez brige, uskoro ću završiti kolač koji sam napravila posebno za svoju malu curicu. Si ti uzeo ključ od sobe na katu, ubići to ruku gdje su spremljene stvari od gospođe jer bi trebala očistiti? Postoji samo jedan ključ i taj je kod šefa. Ne razumijem. Koliko točno vremena treba proći da bi jednom za uvijek rekli Violeti istinu o stvarima od gospođe? To nije tema za razgovor ovdje. U redu, o čemu bismo trebali razgovarati? Samo na svoje oči u oči, Ramažo. Gledaj, rekao sam ti da mene opsjedaš i za moj intimni prostor. Da, ali u međuvremenu što kažeš da ti sada uđem u intimni prostor? Olga, molim te, ponašajmo se profesionalno. Ja sam ipak osobni asistent gospodina Hermana i ja sam gospodin. Nije etično. Ti mene mrziš, Ramažo. To je to, ti mene mrziš. Pa nemoj to govoriti. Pa nikad te ne bih mrzio, pa ja nikad ne bih. Kami, ovo sam napravio dok Anđi nema. U redu. Fran, dođi ovdje. Slušaj.